Naša najuspješnija sportašica, dvostruka olimpijska, dvostruka svjetska i peterostruka europska prvakinja Sandra Perković najavila je početak sezone. Pa odradili smo pripreme dobro, sretna sam što sam zdrava, uspjeli smo sanirati tu ahilovu tetivu što je bila najveća boljka prošle sezone. Jako smo radili, malo sam možda i umorna, jer ove godine nas očekuje svjetsko i europsko prvenstvo, svjetsko prvenstvo u američkom Eugene-u i europsko prvenstvo u njemačkom Minhenu, tako da smo nekako se fokusirali i bazirali na taj dio priprema, a naravno ne dolazimo nespremni na prvi miting Dijamantne lige na kojoj se nalazi ženski disk. Perković će u subotu od 2:20 prema hrvatskom vremenu nastupiti na natjecanju Dijamantne lige u Birminghamu. Biće to njezin treći nastup ove sezone nakon što je u ožujku i svibnju nastupila u Splitu. Kako je zadovoljna Hicima? Pa meni je vrlo bitno da sam zdrava i da sam uspjela prezimiti zimu bez nekih većih poteškoća. Naravno, imali smo poteškoća koje se uvijek nalaze u treningu, što je normalno, ali nije bilo značajnih poteškoća. Imam odličan tim na čelu sa Branimirom Vajdom koji drži to sve pod kontrolom i naravno Edisel Kasić koji to uvijek sve i kontrolira na kraju krajeva. Pa znate da o daljinama ja nikad ne volim govoriti javno, ali imala sam dva nacanja, jedno je bilo na 65 metara, drugo je bilo na 66. Ja sam zadovoljna, pošto je ovo tek uvod u sezonu. Kažem, ne želim staviti nikakvu barijeru, ne znam kako me vrijeme očekuje u Birminghamu. Očekivala sam puno veće daljine u Splitu, ali također utjecaj vremena, hladnoća i dogodila se mala poveda rupture mišića u vratu koja me malo baca unazad, tako da samo želim doći i iskusiti natjecanje, iskusiti tu svjetsku scenu, kako se to kaže, sportski pofajtati se i onda neka bolje izvuče bolji kraj. Prvi put u posljednjih 10 godina Perković je pripreme u potpunosti odradila u Zagrebu. Mislim da nakon toliko dugo godina, preko 10 godina putovanja i daleko od kuće, mislim da mi je trebao Zagreb i trebao mi taj obiteljski mir koji sam našla ovdje. Nije bilo lako, zima je bila jako hladna, znamo da grad Zagreb i okolni gradovi nemaju dvoranu, tako da je disciplina koja se baca vani, dosta je bilo teško, dosta je bilo naporno i tu to je bilo možda malo dosta riskantno, ali osjećaj mir koji sam ja imala psihički, što mi u ovom trenutku trenutno bilo najvažnije, pogotovo poslije olimpijskih igara u Tokiju, sam dobila i jednostavno sam iz ovog svega što sam imala izvuka najbolje i ja se nadam da će zatopliti, iako danas opet puše. Šestoruka osvajačica Dijamantne lige trenutačno je druga na svjetskim atletskim tablicama sezone iz Amerikanke Valerie Allman, koja je vodeća s hicem od 71 metra i 46 cm. Sandra se ove godine želi približiti ili napasti svom osobnom rekordu od 71 metra i 41 cm, koji je postavila 2017. na mitingu u Švicarskoj.